nalazimo se na lokaciji Trga pravde, dugo očekivanog projekta koji se prvi put spomenuo prije 15 godina. Kroz razgovore sa Europskom komisijom prilikom pripreme nacionalnog plana otpornosti i oporavka došli smo zapravo u dogovoru sa Europskom komisijom kao jedan od najvećih infrastrukturnih projekata da se on financira sredstvima nacionalnog plana otpornosti i oporavka. Sada se zapravo nalazimo u završnom dijelu prve faze koja se odnosi na rušenje objekata koji se ovdje nalaze. U toj prvoj fazi, odnosno drugoj fazi, dakle, izgradit će se podzemna garaža, otprilike 50.000 kvadrata za otprilike 1600 parkirnih mjesta. Isto tako izgradit će se južna zgrada koja je površine oko 25.000 kvadrata, u kojoj će biti smješteni Trgovački sud, Visoki trgovački sud, Upravni sud, Visoki upravni sud, Pravosudna akademija i Centar za mirenje. Ono što, zašto nam je važan ovaj projekt, dakle, važan nam je iz razloga što ćemo kroz ovaj projekt utvrditi standarde za sve buduće investicije koje se budu radili u pravosuđu, a one se odnose na zapravo infrastrukturu, odnosno prostorne uvjete i standarde za sudnice, urede sudaca i sve ostalo što uključuje zapravo rad pravosudnih dužnosnika.